Gospodine Previšiću, je li južna interkonekcija nacionalni interes države Bosne i Hercegovine, njenih naroda i građana, ili je ona nacionalni interes samo HDZ-a i HNS-a? Južna interkonekcija, odnosno plinovod koji se treba raditi, koji se već treba početi raditi na području Bosne i Hercegovine, je nacionalni interes Bosne i Hercegovine i hrvatskog naroda koji živi u Bosni i Hercegovini, a ne HDZ-a Bosne i Hercegovine. I sve ovo što se događalo i događa ovih dana samo je jedna velika farsa. U kojem smislu farsa? Pa evo, ja ću vam biti iskren reći da smo mi na Hrvatskom narodnom saboru razgovarali, imali jednu točku dnevnog reda već prije godinu dana po pitanju južne interkonekcije, gdje sam ja jedini rekao da taj proces ne smijemo zaustaviti, ni pod koju cijenu, način na koji će se napraviti postojeća firma BH Gas, gdje će biti zastupljeni najbolji kadrovi iz reda hrvatskog naroda, da tu treba tražiti modus, a ne zaustaviti taj projekat biti isključiv, da ta firma treba biti firma gdje će novoosnovna firma na kojoj će imati najveći utjecaj gospodin Čović. To smo vidjeli 12. prosinca na sjednici Zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, gdje su zastupnici u najvećoj mjeri osim HDZ-a Bosne i Hercegovine podržali zakon, a 5, odnosno 6 zastupnika koji dolaze iz HDZ-a 1990, HSS-a i HRS-a su bili suzdržani. Šta znači taj omjer snaga u parlamentu i to glasanje? A pogotovo glasanje za zaključak kojim se predviđa rekonstrukcija BH Gasa, ali se mijenja upravljačka struktura pa se uvodi konstitutivnost naroda. Ono što ja smatram i mislim da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je konstitutivan narod i naravno da on ima prava i svoje obaveze u Bosni i Hercegovini, a naša prava su naravno da u tom projektu, u tom plinovodu južna interkonekcija koja će se nadovezivati na plinovod koji dolazi iz Republike Hrvatske, u upravljačkim strukturama moramo imati najkvalitetnije kadrove, da nam načelo bude izvrsnosti, a ne podobnosti kako je to želio gospodin Čović. I ono što sam ja zadnju godinu dana pričao, mi se moramo odrediti da li želimo ići prema zapadu, prema Europskoj uniji, da li želimo biti obitelj Europske unije, NATO saveza, ili se želimo krenuti Ruskoj federaciji. A ono što ja mogu vidjeti i iščitati da gospodin Čović upravo to radi, opstruira te projekte i više voli ići ovoj drugoj strani, istoku, nego tamo gdje njegov narod želi da se ide, a to je Evropska unija. Je li iz tog razloga želio posebno preduzeće za južnu interkonekciju? Pa ja ne mogu reći sad točno... Ili samo za zapošljavanje svog kadra i za lično obogaćenje kako tvrde iz američke ambasade? Ja ne mogu reći sada da li je to samo to jedan od razloga. No međutim, veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država, gospodin Murphy, ja sam osobno i razgovarao na tu temu i pokušao iznijeti sve probleme koji moj narod ima u Bosni i Hercegovini i da je borba za moj narod nije samo pričati, a treba raditi. Ono što ja često znam reći, da nama gospodin Čović 20 godina priča o ugroženosti i da su nama 2 tjedna ključna. 20 godina su nama 2 tjedna ključna za rješavanje hrvatskog pitanja. Hrvatsko pitanje nije samo izborni zakon. On jeste bitan. Hrvatsko pitanje je opstanak hrvatskog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Onda ako će ostati hrvatski čovjek, onda ćemo imati i južnu interkonekciju na koji ćemo mi imati svoje kadrove koji će zauzeti pozicije po stručnosti, a ne po podobnosti. Gospodin Čović sve vrijeme radi na način da u javna poduzeća postavlja ljude nesposobne. Pa evo samo primjer aluminijskog kombinata, najvećeg giganta u Hercegovini i u Bosni i Hercegovini. Gospodin Čović je sve godina postavljao upravni nadzorne odbore. Šta smo dobili? Dobili smo firmu koja se zatvorila, ljudi su nam otišli kući i ne može mi niko reći da je gospodin Kabiri sposoban čovjek da može pokrenuti, a da mi to nismo mogli uraditi. Ja smatram da u mom hrvatskom narodu ima itekako kvalitetnih kadrova, ali nažalost ne mogu doći do izražaja. A nemojte misliti da ja nešto imam protiv HDZ-a. U HDZ-u ima dosta kvalitetnih, sposobnih ljudi, ali ne mogu doći do izražaja gospodina Čovića. Gospodin Čović vlada autokratski
jednostavno želi da i ovo poduzeće bude pod njegovim nadzorom. Ja mislim da to neće nikada biti. Upravljačka struktura u BH Gasu otvara sad i mnoga pitanja. Sad s punim pravom bošnjačke probosanske stranke mogu od Čovića da traže promjenu upravljačkih struktura u Elektroprivredi, HZ, HB, Hrvatskim poštama, Aluminiju, da ne govorimo o naftnim terminalima koje je preduzeće Federacija, a tamo ni sa policijom ne može da se uđe. Pa ne bi se složio na takav način da se mi sada trebamo vraćati 20 godina unazad. Mi trebamo gledati u budućnost. Nama ne bi trebalo značiti tko je na nekoj poziciji. Trebalo bi značiti da li je neko sposoban. Ali očigledno Čoviću je jako bitno i da se broje ta krvna zrnca. Pa ako hoćemo u BH Gasu opravdano i treba, onda daj svoje preduzeća da tamo bude konstitutivnost. Onda ćemo ići u BH pošte. Da, onda u svim. Poduzeća. Ali ja samo kažem gdje će nas to onda odvesti. Ali vratit ću se na vaše pitanje. Ponavljam, da bi to bilo suludo tražiti takve stvari. Mi imamo primjer javno poduzeće Autoceste Federacije koje funkcionira normalno. Imamo i kadrova hrvatskih, i bošnjačkih, i srpskih, i možda i nekih drugih. Pa o tome govorim. Zašto ne bi i u Aluminijumu, zašto ne bi i u Elektroprivredi HZHB, u Hrvatskim poštama? Zašto pored HDZ-ovaca ne bi tamo bili i Bošnjaci, i Srbi, i ostali? Kvalitetan kadar koji zna raditi svoj posao, a ne podobni. Da smo mi normalna država, a nismo, nažalost. Nismo normalna država. To bi tako bilo samog početka. Ne bi bilo bitno tko je na kojoj poziciji. No, međutim, gospodin Čović vlada 20 godina upravo na tome da stalno priča o ugroženosti hrvatskog naroda. Hrvatski narod je u velikom problemu. Mi nestajemo. Mi jednostavno nestajemo. Što će nam plinovod ako dole ne bude nitko živio? Jednostavno mi smo doživjeli takav biblijski egzodus u zadnjih 20 godina od kada je na čelu HDZ Bosne i Hercegovine gospodin Čović i 13 godina od kada je predsjednik Hrvatskog narodnog sabora preko 300.000 Hrvata je nestalo, otišlo iz Bosne i Hercegovine. To je biblijski egzodus koji se ne pamti za 5 stoljeća vladavine Osmanlija, a posebno 45 godina komunizma. O tome mi trebamo pričati. Po vama, kakav će potez biti sad HDZ-a? Oni su odmah nakon usvajanja zakona u federalnom parlamentu najavili da će preispitati sada odnose. Da li će krenuti u blokadu? Ja ću reći da toga nema ništa. Toga nema ništa. Ja mislim da Trojka i HDZ itekako dobro funkcioniraju i ovo nije bio, ovo jeste bilo preglasavanje. Ja bih volio da njega nije bilo, da su se oni mogli na vladi dogovoriti, a dogovor je jednostavan, da postoji jedna firma gdje će biti hrvatski kadrovi, kao što sam malo prije rekao, i to je nesporno. A je li se moglo protiv američke ambasade? Ja ću reći, i to sam rekao i američkom veleposlaniku, ja kao Hrvat koji živi u Bosni i Hercegovini smatram da su Sjedinjene Američke Države partner i jedan od najvećih prijatelja Bosne i Hercegovine, a posebno hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine. To odgovorno tvrdim. A oni koji ovih dana likuju i govore da je gospodin Murphy radio nešto na štetu hrvatskog naroda, onda su zaboravili sve one stvari što su Sjedinjene Američke Države radile sve ovih godina da bi pomogli nama Bosni i Hercegovini. Da njih nije ovdje, neću reći sutra i neću plašiti naš narod, ali ne znam šta bi bilo. Kakva je sad pozicija HDZ-a 90? Ona je sada između dvije vatre, da tako kažem. Između HDZ-a i američke ambasade. Ja dobro poznajem gospodina Cvitanovića i ne bi se složio sa vama. Gospodin Cvitanović je čovjek kojemu ne možete ništa vjerovati. Čovjek koji vam možete sa njim dogovarati, sutra već to ništa ne znači jer puno puta je mnoge predstavnike i predsjednike hrvatskih stranaka i prevario u svim tim nekim dogovorima. Ovo sve što gospodin Cvitanović radi, on radi u dogovoru sa gospodinom Čovićem. Ono što je gospodin Cvitanović uradio prilikom podnošenja zaključaka za mene je suludo. Vi ne glasate za zakon, dostavite svoje zaključke na glasovanje, prihvate svi zastupnici vaš zaključak i onda vi ne glasate na zakon sa zaključcima. Pa ko je A ovdje to je lud? apsurd stvarno. Ko je ovdje lud?
Ja ne mogu shvatiti te naše političare, posebno i gospodina Cvitanovića, gospodina Čovića, koji bi trebali služiti svom hrvatskom narodu, ne samo hrvatskom, nego svim građanima Bosne i Hercegovine, a ne vladati na ovakav način autokratski. Ja često znam reći da su ove naše političke stranke postali kartele. Vi ste u užem krugu HNS-a. Koga HNS štiti? Od 2011. godine, od kada je na čelu HNS-a gospodin Čović, on je postao društvo u zaštitu samo jednog čovjeka, jedne politike, a to je gospodina Čovića i svega onoga što HDZ kroz ta HNS plasira i želi provesti. Ja sam jedan od 4 izaslanika na 11. sjednici Hrvatskog narodnog sabora koji je bio protiv izbora gospodina Čovića. Ali ja na Hrvatskom narodnom saboru poštivam izabranog predsjednika Hrvatskog narodnog sabora jer je izabran velikom većinom nazočnih. On je bio jedini kandidat za predsjednika, što samo po sebi govori da sve hrvatske stranke sa hrvatskim predznakom nemaju snage napraviti iskorak i ponuditi nešto bolje, nešto drugačije. Jer to nije bila borba između više nacionalnih stranaka, to je unutar hrvatskog naroda bila borba. Ono što mogu reći Hoćete da kažete da je HNS udruženje jednog lica, jednog čovjeka? On nije i ne bi trebao, ali tako ispada. Dragan Čović je čovjek koji je i predsjednik najjače stranke u hrvatskom narodu, a i ujedno predsjednik Hrvatskog narodnog sabora, koji čine 15 stranaka. Drugi 15 članova predsjedništva predlaže upravo gospodin Čović. I vi ne možete na HNS-u ništa izglasati, sve ono što je dobro što vi predlažete u biti, jer gospodin Čović ima većinu da sve vaše prijedloge... Čemu služe ostale stranke u HNS-u osim HDZ-a? Pa ja neću reći da su sve one takve. Većina tih stranaka služi tamo da bi zadovoljili neke svoje osobne interese ili interese nekih par svojih članova. I na taj način Čoviću je to bitno da on međunarodnoj zajednici, a i hrvatskom narodu kaže da tu postoji jedinstvo hrvatskog naroda. Ja vam kažem da u Hrvatskom narodnom saboru ne postoji nikakvo jedinstvo. Kako možete vi imati s nekim jedinstvom i zajedništvom kad je neko lopov? Nedavno ste gospodina Čovića uporedili sa Jožom, to je Titom. Zašto? Zato što vlada na isti način kao Josip Broz Tito, autokratski. Gospodina Čovića trebamo promatrati kao čovjeka koji je završio svoje školovanje, počeo svoj radni životni vijek u firmi Sokol u Mostaru 80. godine i tu je bio do 1998. Njegovo političko djelovanje počima 1995. godine kroz HDZ Bosne i Hercegovine, znači cijeli rat je bio u Sokolu i sva ta način njegove vladavine me posjeća na tu autokratsku vladavinu gdje jednostavno ni oni unutar HDZ-a nemaju mogućnosti da dokažu svoju kvalitetu. Gospodine Previšiću, da li vam je možda nekad malo žao što niste dobar prijatelj sa Čovićem, što možda niste njegov kum, možda neki daljnji zet, možda bi vam bolje bilo? I vama i vašoj stranci. Ja ne bih nikad poželio da na taj način budem dobar sa gospodinom Čovićem. Ja sa gospodinom Čovićem ću sjediti preko puta i evo 23.12. kada imamo sjednicu predsjedništva HNS-a i nemam problem da sa njim razgovaram i na ovakav način, ali zaista ne bih volio da na takav način budem privilegiran jer smatram da ono sve što ja radim i što rade mnogi drugi hrvatski predstavnici u Bosni i Hercegovini i svih stranaka na jedan pošten, jedan korektan način u borbi za svoj narod i za ovu zemlju, jer moram vam reći i posjetiti... Pitala sam vas to iz razloga zato što da li je to Čovićev interes na takav način kada zapošljava kumove, zetove, kćerke od kumova, svoje prijatelje? Je li to borba za svoj narod? To je borba samo za osobni interes. On to radi i sa drugim predstavnicima hrvatskih stranaka, njihove uže obitelji zapošljaje i na taj način ih drži u Hrvatskom narodnom saboru. Zašto sam, mogu slobodno reći, jedan jedini koji se suprotstavlja takvoj politici i nemam neke snage, ali hoću tu biti jer mi je narod dao legitimitet da budem
u predsjedništvu Hrvatskog narodnog sabora, to mi je omogućio i statut HNS-a. Ja ne bi bio i ne bi volio da budem taj gdje bi imao takve privilegije i da jednostavno ne budem slobodan čovjek. Ja sam slobodan čovjek, razmišljam svojom glavom i stojim iza svega onoga što kažem. Gospodine Previšiću, kako komentirate izjavu predsjednika Sabora gospodina Jandrokovića koji je izjavio da ukoliko ne bude konstitutivnosti nema ni Bosne i Hercegovine? Kakav je to prijateljski odnos prema Bosni i Hercegovini? Ne samo njegov, nego i mnogi zvaničnika iz Republike Hrvatske. I ono što ja doživljavam predstavnika Hrvatske, predstavnike iz Republike Hrvatske, po Ustavu Republike Hrvatske država Hrvatska ima obavezu po Ustavu skrbiti za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Ali ne na ovakav način. Ja ću vam reći da je Republika Hrvatska, ono što ja znam, u puno puta pokazala da je prijatelj Bosne i Hercegovine. Posebno što u Bosni i Hercegovini žive i Hrvati. Ta izjava, ja sam je pročitao, je ishitrena i možda tumačena na jedan drugi način. Tko god bude predsjednik Republike Hrvatske, premijer, predsjednik Sabora, on ima obavezu pomoći hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Ali ne pomoći na način da među nama pravi probleme, da se mi između sebe gledamo na jedan ružan način, nego treba pomoći rješavanju problema ako postoje. Ti su problemi evo sada oko južne interkonekcije. Ali i da se ne prijeti Bosni i Hercegovini. Pa mislim da je Bosna i Hercegovina moja domovina, nije ničija više nego moja i ja ću se za nju boriti i kritizirati, pa makar dolazili ti takve stvari iz Republike Hrvatske, ali opet ponavljam, ja smatram da je Republika Hrvatska i dokazala i u ratu i nakon rata i sada da je prijatelj Bosne i Hercegovine, a ishitrene izjave pojedinih političara nisu Republika Hrvatska. To su njihove osobne izjave. Željana Zovko zaista ima neke zanimljive izjave. I imam ovih dana njenu izjavu, da li je ona rekla sad ili prije 5 mjeseci, ali uglavnom je tražila od Plenkovića da isporuči predsjedništvo HDZ-u. Kakve veze Plenković ima sa predsjedništvom i kako da ga isporuči? To je direktno miješanje u unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine i njen suverenitet. Ja bi iskreno volio da takve neke izjave i gospođa Zovko, kada je u pitanju moj narod, dobro razmisli i promisli šta će reći. Jer koliko takve izjave štete i hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini? Naravno da štete jer mi se stalno vraćamo u prošlost. Mi se zaista treba okrenuti budućnosti, gledati kako ćemo pomoći našem narodu da ostane na ovim prostorima. Malo prije sam vam rekao da izjave pojedinih zvaničnika, dolazile one iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Hrvatske, su njihove osobne, ali ako našao neku funkciju, neku poziciju, onda su to izjave i te države, jer u biti oni predstavljaju tu državu. Meni je žao da gospođa Zovko na takav način omalovažava mene kao Hrvata koji živi u Bosni i Hercegovini. Državno tužilaštvo Republike Hrvatske podiglo je optužnicu protiv generala HVO-a Obradovića. I to vezano za ratni zločin nad civilnim stanovništvom i to nad Bošnjacima u Čapljini. Osobno poznajem generala Obradovića i bio sam u zapovjedništvu, bio sam i vojnik u prvoj hercegovačkoj brigadi Knez Domagoj. Samo ću vam u 2 rečenice reći. Rat u Bosni i Hercegovini je počeo kada je napadnuto hrvatsko selo Ravno i kada je sravnilo sa zemljom. U to vrijeme general Obradović je bio djelatna osoba bivše JNA, iz Skoplja je pobjegao sa kampanjolom, došao Metković je pristupio 116. brigadi Hrvatske vojske, stavio se na raspolaganje odbrani svog naroda i tog prostora, dok su neki koji danas vode hrvatski narod radili Sokolu i servisirali avione i helikoptere koji su napadali hrvatsko selo Ravno. I ono što ja sam upoznat, što se gospodinu generalu Obradoviću stavlja na teret, to nema nikakve veze po mom mišljenju iz razloga što odluke o otvaranju logora u Čapljini, Dretelj i Gabela, da je to bila civilna odluka, a ne vojna. Ja znam osobno i nikada nisam u zapovjedništvu vidio niti jednu zapovjed kada je u pitanju bilo raditi neke zločine
po pitanju bilo kojeg naroda. Znači, odgovorno tvrdim da oni koji su donosili takve odluke, da se te stvari rade koje nisu dobre nigdje, ni jednome narodu koji je to radio, a posebno mojoj Čapljini gdje je stavljena velika mrlja, ta dva logora koja su bila, koja će naša pokoljenja koje dolaze pratiti dok su živa. Ja mislim da gospodin Obradović u tome nije sudjelovao i ja se nadam i vjerujem da će on kroz proces koji ima sad u Republici Hrvatskoj, da će on dokazati svoju nevinost, a volio bi da oni koji su odgovorni za te stvari odgovaraju, jer svaki zločin ima svoje ime i prezime i svaki zločin koji se dogodio u Bosni i Hercegovini trebao je i do sada biti procesuiran. Ovo meni sve sliči na jedan politički proces. Zašto bi bio politički proces? Ono što je dobro jeste da je hrvatsko pravosuđe počelo konačno da otvara i te predmete ratnog zločina. Predmet Obradović je jedan od najbitnijih gdje se u Republici Hrvatskoj sudi generalima HVO-a za zločine nad Bošnjacima u BiH. Ja sam, prateći sve to malo dešavanja, razgovarao sa nekim osobama koje su napustile Bosnu i Hercegovinu kada su dobile informaciju da se protiv njih vodi proces, i odgovor koji sam dobio, a to je da ne vjeruju u pravosuđe Bosne i Hercegovine zato što se hrvatskim Pa evo sad im se pružila prilika da vjeruju u Hrvatskom, pa neka tamo dokazuju svoju nevinost. Ja ne opovrgavam to što se događa, no međutim ja sam uvjeren što se tiče gospodina Nedjeljka Obradovića, sigurno ono što sam upoznat, što mu se stavlja na teret, da sam uvjeren da će on dokazati svoju nevinost, a oni koji su davali te zapovjedi bi trebali odgovarati, a to je političko vodstvo u to vrijeme u Hercegovini. Izjavili ste da su za ovu zemlju i za njen narod ginuli najbolji, a vladaju najgori. Ko su ti najgori i može li još gore? Točno, to sam rekao nekoliko puta do sada. Za ovu zemlju su ginuli najbolji sinovi i sva tri naroda, a vladaju najgori. A ja pričam o mom narodu, to sam mislio na moj narod. Znači u mom narodu su ginuli najbolji da bi danas vladaju najgori. Ja često znam reći kada dajem svoje mišljenje po pitanju i Domovinskom ratu i svemu tome, da su nam dezerteri u to vrijeme danas postali ugledni političari, da su nam ratni profiteri danas ugledni gospodarstvenici, a da su hrvatski branitelji i heroji postali sirotinja i ratni zločinci. Nažalost, za ovakvu Bosnu i Hercegovinu i za ovakav položaj i mog naroda naši se nisu borili i zato nam vladaju najgori. Ja često znam reći da se, neka se ljute, da i dan danas vladaju članovi bivše UDBE, samo što su danas to preuzeli njihovi sinovi. Šta ostaje građanima, narodima ove zemlje? Kud idemo? Ovaj put, pa upravo i evo i malo prije sam rekao da sam učestvovao na ovim izborima, da smo mi ponudili u našoj lokalnoj zajednici jedan drugačiju Čapljinu, jedan drugačiji put kojim treba ići, a to je put poštivanja, uvažavanja, omogućavanja svima onima koji ne pripadaju vama omogućiti da u vašoj sredini, ako su manjina, da im pomognete kako bi vi tamo gdje ste vi u manjini, kako bi drugi narodi vama pomogli. To je recept za mi možemo ići naprijed. A ako ćemo se mi vraćati u prošlost, ja opet kažem da mi ne trebamo zaboraviti, ali moramo oprostiti. Nemamo još sjajnu tu evropsku budućnost, da svi se kunemo u te evropske vrijednosti. Oni koji se kunu, oni najmanje žele da budemo dio evropske obitelji. Znači, je gospodin Čović. Sve što radi ka tome da ne uđemo u Evropsku uniju, iako ćete čuti stalno da je HDZ, da su Hrvati ti koji su predvodnici evropskog puta. Dijela, samo dijela. Gdje su dijela? Nema dijela. Samo priča. Gospodin Čović nama 20 godina prodaje maglu da će riješiti hrvatsko pitanje. Dijete koje se rodilo prije 18 godina, ono je danas punoljetno. Ono može glasovati. Za koga će ono glasovati?
Ponovo za gospodina Čovića koji je laže 20 godina. Strašno. Gospodine Previšiću, hvala što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama na pozivu.